Gospodine predsjedniče, čestitam kolegi Nicholsonu na odlično pripremljenom mišljenju i željela bih naglasiti da je ovo izvješće o inicijativi za učinkovitu upotrebu resursa nastavak u stvari dosljedne politike Europske unije kojom se pokušava učinkovito gospodariti resursima. Pitanje je bacanja hrane, pitanje je morala. Te svako smanjenje bacanja hrane znači i manji pritisak na poljoprivredno zemljište, manji utrošak vode, pesticida i gnojiva. Prema procjenama projekta Fusions, sektori koji najviše pridonose rasipanju hrane u Europskoj uniji jesu kućanstva sa čak 53% i prerada sa 19%. Sektor usluživanja hrane pridonosi sa 12%, primarna proizvodnja sa 10%, a trgovina na veliko i malo sa 5%. Pozdravljam mišljenje kolege Nicholsona, koji smatra da poljoprivrednici mogu biti dio rješenja ovog problema i da bacanje hrane na razini obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava podrazumijeva gubitak ulaganja i prihoda. Svaki kilogram voća i povrća koje je stradalo od elementarne nepogode, ali zbog primjerice ruskog embarga, predstavlja gubitak ulaganja i prihoda za poljoprivrednika. Poljoprivrednici ne proizvode zato da bi poslije prinose uništavali, već da bi od njihove prodaje na tržištu mogli živjeti. Nadalje, smatram kako je potrebno dati podršku onim metodama smanjenja rasipanja hrane koje su se do sada pokazale učinkovitima, poput lokalne prodaje hrane i kratkih lanaca u opskrbi hranom. Ne treba zaboraviti niti uspješne promotivne edukativne kampanje koje djecu od najmanjih nogu uče konzumiranju zdrave, svježe, lokalno proizvedene hrane poput projekata Eat Think 2015, ali i sheme dostave mlijeka te voća i povrća obrazovnim ustanovama za koje smo se izborili na ovom odboru. Htjela bih samo još dodati da je važno, kad govorimo o sigurnosti hrane, potaknuti nadležna državna tijela u državama članicama da vrše strože nadzore i kontrole, posebno kad je riječ o hrani koja je uvezena, a koju trgovački lanci plasiraju na svoje police. Hvala lijepo.